Ja sam Miodrag Blagojević, predsjednik Udruge umirovljenika i starih osoba Kastav. Od 1997. godine od postojanja udruge do danas mi smo realizirali znatan broj projekata. Počeli smo od ništa. Prvo smo sve radili pješke, olovkom i papirom ručno, a zatim smo kod prijatelja Blagojević Miodraga, koji je postao poslije predsjednik udruge, u njegovoj kući u dnevnom boravku na njegov kompjuter radili cijelu papirologiju koja je bila potrebna za osnivanje udruge i proširenje njenog djelovanja. Posjeta starim bolesnim osobama, rekreaciju umirovljenika, prevencije u zdravstvu. Svaki mjesec održavamo po jedan izlet. Sportske aktivnosti, imamo rekreacije koje obavljamo 2 puta tjedno. Imamo i kompjuterske tečajeve. Ja sam član udruge umirovljenika Kastav i radim kao gerontodomaćica i pomažemo starijim ljudima i nemoćnima i bolesnima i samcima. Evo, upravo smo ušli u kastavske šetnice u šumi loza i lužina, koje su duge ukupno oko 30 km. Pred 10 godina uz njihovu donaciju napravili smo ove naše šetnice koje danas koristi ne samo grad Kastav, nego i okolni gradovi i općine kao Matulje, čak iz Opatije dolaze ovdje, Viškova i grada Rijeke. Prije svega ja volontiram već 30 godina. Mene volontiranje drži, meni je to strašno zadovoljstvo. I osjećam da je to velika pomoć onima za koga radim, za koga volontiram. Znači, volontiranje meni daje smisao života i veliko zadovoljstvo.